Riječi tvoje, gospodine, duh su so i život, duh su so i život. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme kad Isus ugleda gdje Natanael dolazi k njemu, reče za njega – evo istinitog izraelca u kojem nema prijevare kaže mu na tanael odakle me poznaješ odgovori mu isus vidjeh te prije negoli te filip pozva dok si bio pod smokvom nato ćemo na će tanael učitelju ti si sin božji ti kralj si izraelov odgovori mu isus stoga što ti rekoh vidjeh te pod smokvom vjeruješ i više ćeš od toga vidjeti i da, zaista, zaista kažem vam, gledat ćete otvoreno nebo i anđele Božje gdje uzlaze i silaze nad sina čovječijega. Danas slavimo blagdan svetih arkanđela Mihaela, Gabriela i Rafaela. O njihovu blagdanu liturgija pred nas iznosi evanđelje u kojem Natanael dolazi k Isusu, a Isus mu zbog njegove pravednosti i vjere obećava kako će vidjeti mnogo toga. Otvoreno nebo i anđele Božje gdje uzlaze i silaze nad sina čovječega. Anđeli su duhovna bića, konačna i netjelesna, stvorena od Boga i njemu na službu kao posrednici njegove volje čovjeku tako nas uči teologija, na osnovu svetopisamskih tekstova koji se odnose na sve one događaje u kojima su ulogu posrednika između Boga i ljudi imali anđeli. Na osnovu tih tekstova i sveti papa Grgur Veliki naučava kako riječ anđeli jest naziv za službu, a ne za narav, jer ti sveti duhovi nebeske domovine uvijek su duhovi, ali ne možemo ih uvijek nazivati anđelima jer oni su anđeli samo onda kad se preko njih nešto najavljuje oni što javljaju neznatnije stvari zovu se anđeli a oni što javljaju ono najviše zovu se arkanđeli i danas upravo slavimo spomen na ta tri sveta arkanđela oni su dakle bili poslani navjestiti ljudima velike događaje zato je djevici Mariji poslan ne bilo koji anđeo, nego arkanđeo Gabriel. Bilo je dostojno da u toj službi dođe najviši anđeo, jer je imao navijestiti najuzvišeniji od svega. Oni se određuju i posebnim imenima, da bi se i riječima označilo kakvi su na dijelu. Tako Mihajle znači tko je kao Bog, Gabriel pak snaga Božja, a Rafael lijek Božji. Svaki put i kad se nešto čini osobitom snagom, poslan je Mihajl. Da se i po samom činu i imenu može razumjeti kako nitko ne može učiniti ono što može jedino Bog. Mariji je pak poslan Gabriel, što znači snaga Božja. On je naime došao navijestiti onoga koji se udostojao pokazati poniznima, da bi dokončao sile u zraku. Trebalo je dakle da ga navijesti Božja snaga, jer je imao doći gospodin snaga i moćni u boju. Tumači nam tako i dalje sveti papa Grgur. Rafael pak znači Božji lijek. On je s tobinih očiju uklonio tmine njegove sljepoće. Mi danas hvalimo gospodina kojeg zajedno s nama hvale i njegovi anđeli. Hvalimo ga zbog svih čudesnih dijela kojima nam je pokazao svoju ruku spasa i kojim je ozdravljao naše bolesti. Anđeli su samo posrednici i oni donose Božji glas i njegovu riječ. Upravimo i mi zajedno s njima svoju riječ hvale jedinome Bogu koji je divan u djelima svojim. Neka ga bez prestanka slave sva njegova dijela i sva njegova stvorenja. Neka naša hvala odražava čistoću našega srca kako bismo jednog dana, čuvani od strane anđela, pristupili njemu, stvoritelju sviju.